Pravi muškarci ne primaju zapovjedi od takvih kao što si ti. Te su riječi izgovorene dijelić sekunde prije nego što se boca piva tiskije razbila o slijepoočnicu starijeg kaplara Aleksandre Levandovske. Topla krv skliznula joj je niz vrat, miješajući se s pivom i krhotinama stakla na prljavom podu bara Stara Kotvica, smještenog nekoliko kilometara od vojnog kompleksa u Povidzu. 20 muškaraca je promatralo, nijedan se nije pomaknuo, nitko nije prosvjedovao, nitko nije pomogao. Aleksandra se polako podigla. Instinktivno je dotaknula mjesto iza lijevog uha gdje se ispod kože nalazila sitna tetovaža, orao groma, diskretan, gotovo nevidljiv za neupućene. Simbol za koji se u povijesti poljskih specijalnih snaga izborilo samo nekoliko žena. Muškarac koji je stajao pred njom bio je visok preko 1,90 m. Težio je najmanje 30 kg više i široko se smiješio. Bio je uvjeren da je pobjedio. Nije imao pojma da neke žene ne samo izvršavaju zapovjedi, one ih izdaju na mjestima gdje oklijevanje znači smrt. Bar je bio nizak, zadimljen, s neonskim reklamama pivovara i izgorjelim tragovima cigareta na vinilnim kaučima. Bilo je 22:47, četvrtak krajem rujna. Zrak je mirisao na staro alkohol, pištoljsko ulje i onaj karakteristični napetost koji se nakuplja tamo gdje se previše muškaraca vratilo s misija, a premalo se nosilo s onim što su sa sobom donijeli. Stariji kaplar Aleksandra Levandovska, stara 20 godina, prije je sjedila sama u najudaljenijem separe u leđima okrenuta zidu. Bila je visoka 1,68 metara, vitke, čvrste građe kakvu imaju ljudi naviknuti na duge marševe i malo sna. Tamnoplava kosa vezana u jednostavan rep, sive oči koje nisu toliko promatrale kretanje koliko su ga analizirale. Odjevena civilno, traperice, crna majica, iznošene vojne čizme. San, ali u njoj je bilo nešto što je odavalo njenu pravu prirodu. Položaj tijela, pogled na oba izlaza, ruke uvijek na stolu, nikada na koljenima, spremnost koja ne nestaje čak ni nakon skidanja uniforme. Došla je ovdje jer je bilo glasno i anonimno. Mjesto gdje se može sjediti 3 sata uz jedno pivo i nitko ne postavlja pitanja. Već 4 mjeseca bila je u zemlji, formalno dodijeljena administrativnim zadacima u strukturama zapovjedništva specijalnih snaga. Dok su nadređeni odlučivali što učiniti s operativkom Groma, koja je tijekom tajne operacije na Bliskom istoku udarila nadređenog časnika. Detalji su bili tajni. U dosjeu je stajala ukor i privremeno udaljenje od borbenih djelovanja. Nije bilo informacija da je časnik kojeg je udarila izdao zapovjed suprotnu pravilima RAW, niti da je prevoditelj kojeg je Aleksandra spasila bio ključni obavještajni izvor NATO-a. Za šankom je sjedila skupina civilnih izvođača, tipični frajeri u cargo hlačama s taktičkim naočalama koje su nosili čak i unutra. Jedan od njih, mišićavi 30-godišnjak s krivo napravljenom tetovažom padobranca, već je sat vremena bacio pogled u njenom smjeru. Ignorirala ga je. Bila je to njegova prva greška, ne njena. Takvi muškarci trebaju pažnju kao motor ulje. Ustao je i prišao. Njegovi kolege su promatrali situaciju s osmijesima ljudi koji već znaju kako će završiti. Aleksandra je vidjela taj izraz lica ranije. Iračka pokrajina, Anbar, sjeverna Sirija, mjesta čija imena. Nešto je danas bilo drugačije. Možda umor, možda 4 mjeseca bez misije, bez cilja, bez smisla. Otvorio je usta i daljnji tijek događaja postao je neizbježan. Zvao se Marek Dombrovski, 35 godina. Bivši vojnik kopnenih snaga, 2 inozemna izlaska, sada privatno osiguranje. Imao je onu sigurnost koja proizlazi iz toga što je najveći frajer u prostoriji i iz nedostatka stvarnih posljedica tijekom cijelog života. Nagnuo se nad njen stol i rekao da izgleda izgubljeno, da je Stara Kotvica mjesto za prave vojnike, a ne za činovnice koje se pretvaraju da su vojne. Njegovi kolege su se nasmijali. Aleksandra nije podigla pogled. Polako je popila gutljaj piva, spustila čašu i prvi put ga pogledala u oči. Makni se, rekla je mirno. Njegov se osmijeh proširio, nagnuo se bliže. Natjerat ćeš me, princezo. I u tom trenutku, u gustom zraku bara, zavladala je tišina koju još nitko nije primijetio.
Ali ona je već znala da će ova noć završiti drugačije nego što su svi ovdje pretpostavljali. Marek Dombrovski bio je tip čovjeka čiji je cijeli život bio utemeljen na jednoj jednostavnoj jednadžbi. Veličina plus agresija jednako dominacija. Kad mu je Aleksandra Levandovska rekla da se makne, nije to shvatio kao upozorenje. U njegovom svijetu to je bila provokacija, poziv na eskalaciju. Pogledao je njenu čašu, pa natrag u nju, kao da je odluka već donesena. Pružio je ruku, ne da bi pio, nego da bi prolio pivo. Čisto simboličan gest, demonstracija moći, poniženje. Aleksandra je pomaknula čašu nekoliko centimetara, jedva primetnim pokretom ruke. Bilo je dovoljno, taj mali ne. Žena koja mu je odbila nešto što je smatrao svojim, prebacila je nešto u njegovoj glavi. Njegove oči su to primijetile. Spuštanje ramena, okretanje trupa, napetost mišića pod laktice. Marek je posegnuo za praznom bocom koja je stajala na susjednom stolu. Aleksandra je to vidjela točno. Svaki stadij, svaki mikrosekundni signal. U normalnim uvjetima mogla se odmaknuti, blokirati, presresti mu ruku, završiti stvar prije nego što je itko stigao reagirati. Odlučila se ne reagirati. Boca se razbila u desnu stranu njene glave, tik iznad slijepoočnice. Staklo je eksplodiralo u zraku. Pivo je zapljusnulo zid i stol. Bol je bila trenutna, oštra, jasna, kakvu poznaju ljudi obučeni da bol tretiraju ne kao prepreku, već kao informaciju. Njen vid se zamutio na djelić sekunde, zatim se vratio. Jasniji nego prije. Krv joj je skliznula niz vrat. U baru je bilo 23 ljudi. Nijedan se nije pomaknuo. Nekoliko muškaraca zurilo je u nju s radoznalošću. Većina je spustila pogled. Netko je izvadio telefon. Aleksandra je ustala, dotaknula slijepoočnicu. Prsti su joj se prekrili krvlju. Pogledala je Marka Dombrovskog, koji se još uvijek smiješio, držeći u ruci raskomadano grlo boce. Na trenutak mu je dala izbor. Ispričaj se i izađi, rekla je tiho. Nasmijao se. Glasno joj je rekao što može učiniti sa svojim šansama. Ponovio je da pravi muškarci ne primaju zapovjedi od takvih kao što je ona. Njegovi kolege su zavijali od smijeha. Netko je viknuo da je treba naučiti poštovanju. Konobar, bivši vojnik, posegnuo je za telefonom kako bi nazvao vojnu policiju. Međutim, zaustavio se u pola pokreta. Nešto u Aleksandrinom stavu bilo je uznemirujuće. Nije bila bijesna, nije bila prestrašena. Bila je mirna. Operativni mir, onaj isti koji vlada sekunde prije ulaska u prostoriju s nepoznatim brojem neprijatelja. Mir koji znači da su odluke već donesene. Marek se zamahnuo šakom. Aleksandra je ušla u udarac. Skratila je udaljenost točno onako kako ju je učila na treninzima groma. Presjekla mu je zapešće, preusmjerila zamah i udarila ga laktom u plivajuća rebra s kiruškom preciznošću. Tresak se čuo po cijelom baru. Zrak mu je izašao iz pluća zvukom koji nije bio krik, bio je čista panika. Marek se instinktivno sagnuo, a ona mu je pomogla da padne, zabivši koljeno u solarni pleksus. Pao je na pod, hvatajući zrak poput ribe izbačene na obalu. Trojica njegovih kolega ustala su s mjesta. Aleksandra se nije povukla, nije podigla ruke, nije zauzela obrambeni položaj, samo ih je pogledala. Istim pogledom kojim je mjerila borce u selima, gdje je svaki pokret mogao značiti presudu, pogledom koji je govorio jedno: ja već znam kako će se ovo završiti. Vi samo možete odlučiti želite li u tome sudjelovati. Sjeli su natrag. Marek je klečao na podu, kašljajući s krvlju koja mu je curila iz nosa nakon sudara s betonom. Aleksandra je čučnula pored njega tako blizu da ju je samo on mogao čuti. Neke žene kuhaju kavu, rekla je mirno. Druge služe tamo gdje oklijevanje broje vreće za leševe. Jedina razlika između tebe i njih je ta što su one izabrale štititi ljude. Ti si izabrao biti poput onih od kojih ih one štite. Ustala je, obišla stolove, izašla stražnjim izlazom na parkiralište, ostavivši za sobom slomljena rebra i razbijene iluzije. Van je noć bila hladna, svjetiljke su bacale blijedo svjetlo na asfalt. Aleksandra je došla do svog automobila i sjela za volan. 11 minuta nije se pomaknula. Ruke su joj drhtale ne od straha, već od bijesa na Marka, na 23 ljudi koji su gledali i ništa nisu učinili, na sebe što je ostala umjesto da ode. Znala je samo jedno: ovo nije bio kraj.
Ovo je bio tek početak. Aleksandra je sjedila u automobilu parkiranom pod treperavom uličnom svjetiljkom točno 11 minuta. Motor je bio ugašen. Tišina u kabini bila je gusta, ljepljiva, prekidana samo njenim vlastitim dahom. Ruke su joj još uvijek blago drhtale, iako joj je puls već bio normalan. Nije to bio šok, bilo je nešto gore. Bijes Nena Marka Dombrovskog, on je bio predvidljiv. Bio je nusprodukt sustava koji je nagrađivao glasne, agresivne i nekažnjene. Bijes je bio na one koji su gledali i okretali pogled, na sebe, što je dopustila da je to dotakne, što je na trenutak zaboravila da civili ne žive po istim pravilima kao ona. Sklonila je glavu na naslon za glavu i zatvorila oči. Miris piva i krvi ustupio je mjesto drugom sjećanju. Prašini, sjeverna Sirija, kolovoz, temperatura preko 40 stupnjeva. Sve je imalo boju stare hrđe. Selo bez imena označeno na kartama samo operativnim kodom. Tim groma djelovao je u sklopu združene NATO-ove radne skupine, provodeći izviđanje i presretanje pošiljki oružja. Kapetan Mihał Kacmarek poginuo je u njenom naručju u utorak popodne. Imao je 31 godinu. Diplomant Vojne akademije, idealist koji je vjerovao da se rat može voditi pošteno, da je dovoljno razumjeti lokalne prilike, govoriti jezikom ljudi s kojima razgovaraš i sve će se moći složiti. Poginuo je jer je vjerovao u teorije sekundu predugo. Metak kalibra 7,62 pogodio ga je u gornji dio prsnog koša, razdravši subklavijalnu arteriju. Aleksandra je radila na njemu 11 minuta, točno 11. Igla za dekompresiju, zaustavljanje krvarenja, zapovjedi bačene u eter, dok su meci udarali u zemljani zid iza nje. Helikopter je stigao. Prekasno. Kapetan je umro 30 metara iznad heliodroma, gledajući je, pokušavajući nešto reći, ali više nemajući zraka. Njegovo posljednje pitanje bilo je, hoće li uspjeti? Lagala je, rekla je, da. Sat na njegovom zapešću otkucavao je još 6 sati nakon što mu je srce prestalo kucati. Taj teret Aleksandra je nosila u sebi 3 godine. Gurnula ga je duboko iza prsne kosti, na mjesto koje nije smetalo u radu. U gromu su ih učili da su emocije luksuz, da se na njih može vratiti kasnije. Problem je bio u tome što kasnije nikada nije dolazilo. Otvorila je oči, posegnula u pretinac i izvadila malu kutiju prve pomoći. Betadin, gaza, flasteri tipa Steri-Strip. Rana na slijepoočnici bila je plitka. Koža glave uvijek više krvari nego što bi se moglo zaključiti iz ozljeda. Dezinficirala ju je mirno s rutinom nekoga tko je to činio 100 puta u puno gorim uvjetima. Telefon je zavibrirao. Poruka od pukovnika Pavla Novickog, časnika za vezu zapovjedništva specijalnih snaga. 3 riječi. Slučaj prijavljen. Sutra ujutro. Netko je nazvao. Vjerojatno konobar. Nije bilo važno. Znala je što je čeka. Kabinet. Pitanja postavljena tonom ljudi koji nikada nisu bili tamo gdje je ona bila. Sugestije da je mogla otići, da je trebala zadržati proporcije. Proporcije. Riječ koja nije značila ništa na mjestima gdje je delovala. Izvadila je novčanik i pogledala malu, izblijedjelu fotografiju skrivenu iza osobne iskaznice. Mihał Kacmarek, nasmiješen, prašnjav, izgleda kao netko tko je upravo shvatio šalu koju ostatak još nije shvatio. Napravila je tu fotografiju 4 dana prije njegove smrti. Dotaknula je mjesto iza uha gdje se nalazio tetovirani orao groma. Nije bio ukras. Bio je znak završetka naprednog operativnog treninga za djelovanje u dubokom skrivenosti, za ljude koji su znali da ako budu uhvaćeni, nitko ih neće doći spasiti. Motor je tiho upaljen. Aleksandra je krenula s parkirališta i utopila se u noći. Sutradan u 8:00 ujutro. Trebala je sjediti nasuprot ljudi koji će odlučiti je li problem, ili još uvijek resurs, definira li je prošlost, ili se nešto iz nje još može roditi. Jedno je bilo sigurno, bez obzira što se dalje događalo, nije namjeravala odustati. Nikada to nije činila. Kabinet pukovnika Pavla Novickog u sjedištu zapovjedništva specijalnih snaga izgledao je upravo onako kako je i trebao izgledati. Sivi zidovi, državna zastava u kutu, uredno složene fotografije postrojbi i odlikovanja, mjesto gdje su se karijere sređivale, problemi katalogizirali, a ljudi svodili na rubrike u dokumentima,
Aleksandra Levandovska sjedila je nasuprot stola točno u 8 metura sati. Leđa uspravna, ruke na koljenima. 3 reda flastera držala su zatvorenu ranu iznad slijepo očnice, koja je već počela tamniti ljubičastom bojom. Pukovnik je imao 53 godine. Cijelu je karijeru proveo u specijalnim postrojbama. Iako je većinu vremena provodio za stolom, nije joj bio neprijatelj, ali nije joj bio ni saveznik. Predstavljao je instituciju, a institucije nisu imale osjećaje. Podnesena je službena pritužba, započeo je bez uvoda civil Marek Dombrovski. Optužba za neisprovocirani napad uz korištenje borbenih vještina. Aleksandra nije odgovorila. Znala je da je tišina dio igre. Imamo snimke s nadzornih kamera, nastavio je. 3 svjedoka tvrde da ste stajali nad njim dok je ležao na zemlji. A snimka trenutka kada me udario bocom, upitala je mirno. Pukovnik je kimnuo glavom. Postoji i uzima se u obzir. Zastao je. Bio je to trenutak kada su obično padale riječi o proporcionalnosti, o odgovornosti, o imidžu oružanih snaga. Aleksandra je na pamet znala taj scenarij. Problem je, rekao je Novicki, da formalno imate pravo, ali praktično ste problematični. Nije to porekla. Sirija, incident s nadređenim. Sada je ovo zapovjedništvo umorno od gašenja požara oko vašeg imena. Spasila sam čovjeka, odgovorila je. U oba slučaja pukovnik ju je dugo promatrao. Napokon je uzdahnuo i zavalio se u fotelju. Postoji jedna mogućnost, rekao je napokon, ali to nije prijedlog, to je uvjet. Na stolu se pojavila debela fascikla označena crvenom trakom. Za 48 sati počinje specijalistička selekcija otpornosti, nastavio je. Napredni tečaj, normalno namijenjen operativcima koji se pripremaju za visokorizične operacije. Samostalno, bez tima, bez podrške. Aleksandra nije trepnula. Sudjelovat ćete u njemu kao punopravni sudionik, ne promatrač. Ako ga završite, slučaj Sirija bit će zaključen, a operativni status ponovno razmotren. Ako ne, na trenutak je zastao. Kraj je karijere. Poglavlje zatvoreno. Je li to kazna ili ocjena? Upitala je. Provjera, odgovorio je. Možete li i dalje obavljati zadatke, a da za sobom ne ostavljate zgarište? 48 sati kasnije helikopter ju je iskrcao na rub Bješcadija. Kiša je rosila, temperatura jedva iznad nule. Dobila je kartu, kompas i točku evakuacije udaljenu 40 km. Instruktori su bili operativci specijalnih snaga, imali su sve, dronove, termovizije, komunikacije. Ona je imala iskustvo i upornost. Kretala se poput sjene, izbjegavala je staze. Čitala je teren, smjer mahovine, padove terena, odvodne kanale. U roku od 12 sati prešla je 18 km, štedeći energiju. Drugi dan su je sustigli, ne greškom, već brojem. 6 ljudi, termovizija, vezali su je, stavili vreću na glavu, odvezli je u fazu otpora. To je bio trenutak istine. Stresne pozicije, nedostatak sna, promjenjiva temperatura, buka, pitanja koja su je trebala slomiti iznutra o obitelji, o Mihavu, o tome vjeruje li zaista da zaslužuje još služiti. I tada je Aleksandra učinila ono čemu je naučena godinama ranije. Prešla je negdje drugdje, u sjećanja koja su davala snagu, ne slabost, u trenutke kada je već jednom preživjela, jer je znala jedno. Ako sada pukne, puknut će zauvijek. 3. dan selekcije bio je najgori. Ne zato što je tijelo odbijalo poslušnost. To je činilo i prije. Najgora je bila tišina između ispitivanja. Ti kratki trenuci, kada bi je ostavili samu u prostoriji bez prozora, bez sata, bez referentnih točaka, tišina koja je tjerala na slušanje vlastitih misli. Aleksandra je sjedila na betonskom podu, leđima naslonjena na hladni zid. Zglobovi su joj boljeli od plastičnih lisica. Mišići su joj drhtali od iscrpljenosti. Dehidracija je činila da svaki pokret jezika u ustima bude poput trenja šmirgl papira. Instruktori su znali što rade. Nisu je željeli slomiti fizički. Željeli su joj razmontirati identitet. Vrata su se otvorila bez upozorenja. Unutra je ušao stariji vodnik Tomas Orvovski, glavni instruktor faze otpora. 40 godina, 15 godina službe u specijalnim snagama. Lice mirno, glas bez emocija, sjeo je nasuprot nje. Zašto si ovdje, Levandovska? Upitao je. Nije odgovorila. Ne pitam za službenu verziju, dodao je.
Pitam za istinu. Podigla je pogled. Trenutak se borila s impulsima koje je naučila ignorirati, s potrebom da se zatvori, s automatskim šutnjom. I tada je nešto u njoj popustilo, jer ne znam raditi ništa drugo, rekla je tiho. Jer ako prestanem, sve što sam izgubila neće imati smisla. Riječi su iz nje izlazile polako, kao da je svaka koštala fizičkog napora. Ispričala mu je o Mihavu, o onom danu, o 11 minuta, o laži koju je izrekla kako bi mu dala nadu, iako je znala da je nema, o satu koji je otkucavao kada njega više nije bilo. Nosim to svaki dan, dodala je. I ne znam je li to teret ili jedina stvar koja me drži uspravnom. Orvovski je nije prekidao, slušao je. Kad je završila, ustao je i izašao bez riječi. 5 minuta kasnije vratio se. Ovoga puta s njim je bio brigadni general Marek Zjelinski, 60 godina. Legenda specijalnih snaga. Čovjek koji je sukreirao doktrinu modernog treninga otpornosti. Njegov pogled bio je oštar, ali ne hladan. Naredio je da joj skinu lisice, dao joj je vodu. 10 minuta tišine. Želim znati jedno, rekao je napokon. Želiš li još uvijek biti operativka Groma? Aleksandra ga je pogledala u oči bez oklijevanja. Da, general je kimnuo. Dobro, jer ovo što smo ovdje vidjeli nije bila slabost. Bila je to istina. Objasnio joj je da njeno prisustvo na ovoj selekciji nije bila kazna. Bio je to test za novu ulogu. Specijalne snage trebale su ljude koji ne samo da su preživjeli, već su razumjeli što znači slomiti se i vratiti se jači. Instruktori, rekao je, ljudi koji će naučiti sljedeće kako ne poginuti ne samo od metka, već od vlastite glave. Predložio joj je prelazak u kadar za obuku, status instruktora, druga misija, isto značenje. Aleksandra je zatvorila oči. Trenutak je vidjela Mihava, njegov osmijeh, njegovu vjeru u smisao službe. Ako mogu učiniti da se netko drugi vrati kući, rekla je, onda to želim raditi. General je pružio ruku. U tom slučaju dobrodošla u novu ulogu. Izašla je iz trening centra 2 dana kasnije. Mršava, umorna, ali lakša nego što je bila godinama. Ponekad čelik pukne i upravo tada postaje koristan. 6 tjedana kasnije Aleksandra Levandovska stajala je na poligonu Vojnog centra za specijalne operacije u Povidzu, gledajući 24 muškarca postrojena u 2 ravna reda. Bili su različiti: kopnena vojska, mornarica, zrakoplovstvo, 7 žena, 17 muškaraca, svi s istim izrazom lica. Ljubazni skepticizam. Znala ga je savršeno, vidjela ga je 100 puta. Taj pogled ljudi koji još ne znaju je li osoba koja stoji pred njima doista prošla kroz ono što ih ima naučiti. Nije započela predstavljanjem životopisa, nije govorila o misijama, odlikovanjima ni selekcijama. Nije spomenula Siriju ni Bar. Rekla je samo svoje ime, čin i što ih čeka. U sljedeća 3 tjedna bit ćete gladni, rekla je mirno. Smrzavat ćete se. Bit ćete umorni više nego što mislite da je moguće. Neki od vas će otpasti i to je u redu. Bolje je ovdje nego negdje gdje pogreška košta života. Jedan od polaznika, mladi kaplar, jedva punoljetan, podigao je ruku. Uz dužno poštovanje, rekao je, jeste li vi zapravo bili operativac ili samo učite program? Aleksandra ga je pogledala dulje vrijeme. Zatim se okrenula leđima, odmaknula kosu i otkrila malu tetovažu iza lijevog uha. Orao Groma. Svaki instruktor ovdje, rekla je, platio je svoje mjesto nečim što više neće povratiti. Ako ostanete, shvatit ćete čime. Nitko nije postavio više pitanja. Dani su prolazili u ritmu vježbi, marševa i simulacija. Aleksandra ih je pažljivo promatrala. Znala je kada je netko bio blizu granice. Znala je i kada treba pritisnuti, a kada se povući. To se nije učilo u udžbenicima. To ju je naučila gubitak. Navečer bi sjedila u svom malom uredu, gledajući kroz prozor na poligon. Na stolu je ležala fotografija Mihava Kačmarka. Nije je skrivala. Više nije morala bježati od sjećanja. Jednog dana dobila je kratki e-mail od pukovnika Novickog. Službeni ton. Informacija da je slučaj iz Bara zatvoren. Nadzor je jasno pokazao tko je prvi napao. Marek Dombrovski povukao je pritužbu. Aleksandra je pročitala poruku i zatvorila laptop. Nije osjetila zadovoljstvo. To više nije imalo značaja.
Važno je bilo to što je vidjela kako se njeni polaznici mijenjaju iz dana u dan, kako počinju vjerovati procesu, kako uče disati pod pritiskom, kako otkrivaju da je granica koju su smatrali konačnom bila samo još jedna točka na karti. Zadnjeg dana obuke postavila ih je u polukrug. Ne obećavam vam da ćete biti spremni na sve, rekla je. Nitko to ne može, ali ako zapamtite jednu stvar, neka to bude ovo. Strah je informacija. Iskoristite je. Ne dopustite da ona iskoristi vas. Gledali su je drugačije nego prvog dana, bez skepticizma, s poštovanjem koje nije proizlazilo iz tetovaže čina. Nakon završetka nastave vratila se u ured. Sjela je, uzela fotografiju Mihava u ruku i postavila je točno na sredinu stola. Učinila sam što sam mogla, rekla je tiho. Prvi put nakon godina osjetila je da je to dovoljno. Jutro u Povidzu bilo je hladno i čisto. Magla se dizala nisko nad poligon, prigušujući zvukove i omekšavajući konture zgrada. Aleksandra Levandovska stajala je kraj prozora svog ureda. Šalica crne kave hladila se u njenoj ruci, a ona je promatrala kako se nova grupa polaznika tiho okuplja. Nova lica, isti pogledi, neizvjesnost, napetost, ambicija, upravo onakva kakvu je i sama imala godinama ranije. Iza njenih leđa na zidu visila je karta Poljske s označenim područjima za obuku, Bjescadi, Dravsko, Pustkovja, gdje se testira ne mišići, već karakter. Na stolu je ležao bilježnik, laptop i jedna fotografija. Mihao Kacmarek, nasmiješen, kao da je znao da je na neki način još uvijek dio ove priče. Vrata ureda tiho su se otvorila. Spremna? Upitao je pukovnik Novicki, opirući se od ovratak. Uvijek, odgovorila je bez oklijevanja. Na poligonu se postavila ispred grupe. Nije podigla glas, nije morala. Tišina je bila apsolutna. Svaki od vas je došao ovdje s drugog razloga, započela je. Jedni žele nešto dokazati, drugi od nečega bježe. Dio vas misli da zna svoje granice, zastala je. Mi ćemo vam pokazati da većina njih postoji samo u vašim glavama. Nije govorila o herojstvu, nije govorila o slavi, govorila je o odgovornosti, o tome da odluke donesene u tišini bez svjedoka vrijede više od onih donesenih pred kamerama. Tijekom vježbi pažljivo ih je promatrala. Vidjela je one koji su brzo pukli i one koji su izdržali, iako je svaki korak bio borba. Prišla je jednom od polaznika kada su mu koljena počela drhtati. Diši, rekla je mirno. Strah je samo signal, ne paničari, radi. Znala je da joj je točno te riječi netko jednom rekao. Popodne, kada su se nastava privodila kraju, ostala je sama na poligonu. Vjetar je pomicao zastavu. Zvuk materijala koji udara o jarbol bio je ravan, stalan, umirujući. Posegnula je rukom iza lijevog uha, dotaknula tetovažu orla groma. Podsjetnik tko je bila, ali više nije bio jedini. Bila je operativac, bila je instruktor, bila je netko tko je preživio i vratio se s nečim više od ožiljaka. Navečer je sjela za stol i otvorila laptop. Nova poruka, ovoga puta kratka, bez službenog tona, od jednog od bivših polaznika koji je otpao u drugom tjednu obuke. Hvala, nisam prošao, ali vraćam se kući živ. Sada znam da je i to pobjeda. Aleksandra je zatvorila oči. Trenutak je osjetila istu toplinu koju je nekada osjećala u helikopteru nakon uspješne evakuacije. Ne trijumf, već mir. Izvadila je Mihaovu fotografiju i vratila je u novčanik. Ne zato što je htjela zaboraviti, već zato što više nije morala gledati u nju da bi se sjetila. Ustala je, ugasila svjetlo i izašla iz ureda. Izašla, na hodniku je prolazila pokraj mladih vojnika koji su joj s poštovanjem kimnuli glavom. Uzvratila im je istim. Vanjska noć bila je hladna, zvijezde vidljive, oštre, nepomične. Aleksandra se na trenutak zaustavila, udahnula duboko i jedva primetno se nasmiješila. Ne zato što je sve bilo savršeno, već zato što je bila spremna za novu grupu, za novu priču, za sve što je imalo doći. Jer neki ljudi ne prihvaćaju zapovjedi. Oni uče kako ih izdavati onda kad je to zaista važno. Da,